Ja pozdravljam ovdje sve prisutne i eto, kratko bi dao izjavu. Prvo bi se ispričao na onu izjavu početkom ove godine na koju smo računali svi da ćemo uspjeti nešto više, odnosno nešto uspjeti, a praktički ništa nismo uspjeli, a manje više svima je to poznato o čemu je se radilo, da smo imali te teške poplave, da tako rekući nisu ljudi izvukli svoju hranu koju su sijali, radili, već izama se nije mogli ići cijelu godinu u objedu. S tim, prvo znamo, bez bunara početi ne možemo. Bunar ne možemo kopati ako je voda u njivi i svud okolo, tako rekući. Drugo, put, pristup, sačuvaj Bože, ne može se dovući materijal. I tako da je to sve zaustaviti ove godine blokirano, promašena izjava, nažalost, volio sam da je se potrefilo i da smo ostvarili. I sad, eto, spremni smo, ako Bog da sada, da nastavimo dalje, s tim, evo što ću ja ovaj puta iznijeti izvješće svima, ko je učestvovao, koliko, kako, dobrovoljci koji su nam donatori, sve sam označio ovdje i koliko imamo s čim raspolažemo. To ću nastaviti večeras ovdje da iznesem pred svima, da znadu da se ne priča okolo. Znam da uvijek priča ima, da se uvijek izmišlja nešto, ali Bože moj, najgore nam je ako se ponašamo kao sumnjivi Toma. Nećemo nikad ništa imati u selu ako budemo se ponašali kao sumnjivi Toma. U svakom slučaju, ono što smo planirali ove godine, što je izostalo, želimo nadamo se i planiramo da se uspjeti ove godine. Moramo sačekati opet naprijed da se voda malo povuče, se bunar može kopati. Jer bez bunara je neizvodljivo raditi, tamo to svi znamo, mislim. A znamo na kojoj su terenu da je tamo voda sad da zakupamo u kanal odmah na prvom metru. I moramo sačekati, pripremiti ova sredstva koja imamo tamo. Ja sam se informisao, oni su bili spremni i ove godine, već da mi utrošimo, znači. Uspjeli smo kroz ovu godinu, eto i to ću začas spomenuti, da znadu ljudi, uspjeli smo napraviti projekte kompletno i građevinske, evo 3 primjerka, svi su prošli reviziju, to ću vam poslije sve pročitati opet pojedinačno, da vidite šta je šta koštalo. Projekti su plaćeni, to je platilo društvo iz onih para tamo koje imamo kod njih, a ove neke sitnice do 200 maraka sam plaćao ja iz naših sredstava koje smo mi prikupili. I s tim da imamo sada još eto jedan dio tih sredstava s kojim nadam se da možemo svakako rore postaviti, bunar iskopati i započeti, a što god imamo više, moćemo više uspjeti raditi. Možda još jednom da ponovimo, legalizacija zemljišta, projekt postoji, riješi to. Problem je još uvijek ostao, 2 puta je podnosi zahtjev, svima je poznato manje više da je to opće narodno dobro zemljište. Evo imam ja izvodak ovdje, mislim da je baš ovaj, evo ga. I još uvijek se vodi 2 puta, je nikad podnosio zahtjev, ova 2 puta odbijenica. Sad će ponovno podnijeti zahtjev, pa će onda Perca urgirati ponovno sad posle nove godine da dobije do proljeća, da se to napravi pojedinačno izlaganje zvano. Jer izlaganje će biti kod nas u objedu. Za ta sva zemljišta naša imamo mi toga more jedno pobjedi koje se vode opće narodno zemljište. S tim, oni bi to gurali da to bude zajednički sve u jednom paketu. Ali mi idemo na to, odnosno oni idu koji su u tome stručnjaci. 2 puta je podnosio zahtjev, neki dan rekao, kad sam bio kod njega baš po blokovi, tako i kaže, mi evo 2 puta sam dobio odbijencu, ja ću opet podnijeti. A daj, kaže, uključi i to ovo i Percu, nek oni idu tamo, Perca je, ipak ima ljude tamo koji bi to trebali da proture, da se napravi ovo pojedinačno izlaganje. A ostalo je sve spremno je sada. Znači, građevinski su gotovi, reviziju su prošli, suglasnosti sam prikupio od pošte, morao sam 5 suglasnosti da imamo. Pošta, sanitarna, ova zaštita na radu, komunalno i elektra. Evo, sve imamo rješenje od njih sviju, sve sam morao ići pod zahtjeve da dobijemo suglasnost njihovu, tek onda možemo završiti ovo da možemo raditi. Ja sam se iznenadio da je to toliko se moralo, ali moralo je se, ne daju drugačije. Eto, ja bi se zahvalio na slušanju, na pristojnosti, pa nastavit ćemo dalje još pričati ako bude bilo nešto. U redu, živio.